Sugar Ray smo slušali Someday, 10 je sati 20 minuta. Rekla sam da imam jedan poziv za sve vas. A Hrvatsko povijesno društvo Požežani ovaj tjedan nas poziva na jedno ugodno druženje. Naime, oni u sklopu svojih aktivnosti organiziraju promociju jedne zanimljive knjige, a radi se o knjizi Žetva u polju otrova. Autor je Ante Gugo. Žetva u polju otrova je povijesni roman koji obuhvaća razdoblje većeg dijela 20. stoljeća. To je ono što neki književni kritičari zovu popularno ispričana povijest. To je priča, dakle fikcija koja svoju inspiraciju ima u stvarnim događajima. To je priča o međunacionalnim odnosima između Srba i Hrvata. Osnova romana je ljubavna priča, ljubav između Hrvata i Srpkinje, koja će nažalost dovesti do niza obiteljskih i svakih drugih tragedija koje će konačno kulminirati ratom kojeg mi poznajemo kao Domovinski rat. Ja u toj priči obuhvaćam brojne poznate, nepoznate povijesne događaje, ali kažem manje više sve ono o čemu pričam u romanu nekad se zaista i stvarno dogodilo u Hrvatskoj. A knjiga će biti predstavljena dakle u četvrtak 7. lipnja s početkom u 20 sati u Gradskoj knjižnici i čitaonici Požega. Svi smo pozvani, svi smo dobrodošli, a što se tiče povijesnih činjenica, dobro znamo ono što nije zapisano, to se i zaboravi. A na ovoj promociji ćemo dakle doznati puno toga iz naše prošlosti kroz jednu zanimljivu priču. Uzima se svakodnevno. Laganini. Sama nju Hozier je ovo, nakon toga Enice i Vjeko. Prije nego nestane u 10:30 dolazimo do vijesti iz zemlje i svijeta.